Financijska pismenost, najjednostavnije rečeno, je umijeće u upravljanju osobnim financijama, a upravo njega nedostaje u Hrvatskoj na svim razinama. Testiranje financijske pismenosti koje je provedeno na 1500 ljudi diljem svijeta pokazalo je kako je 1 od 3 osobe u svijetu financijski pismena. Kad se ti rezultati pogledaju po zemljama, Hrvatska se nalazi u sredini. Može se reći da je to bolji rezultat od primjerice Bosne i Hercegovine, Rumunjske ili Bugarske, a lošiji od jedne Njemačke ili Velike Britanije. No, Hrvatska bi s dobrom edukacijom mogla napraviti značajan pomak u financijskoj pismenosti svojih građana. Upravo je s tim ciljem i krenuo s radom portal Štedopis, na kojem će se moći educirati o financijama potpuno besplatno. Kad se govori o osobnim financijama, treba spomenuti 2 važna pojma. Jedno je financijska pismenost, a drugo je financijska uključenost. Građani Hrvatske su se tijekom ovog tisućljeća snažno uključili u svijet financija, snažno zaduživali, naveliko se uključili čak i u tržište dionica i pri tome napravili brojne pogreške. Naime, upravo manjak financijske pismenosti je doveo do iskrivljenosti u korištenju financijske uključenosti. Čak bi što više bilo bolje da su bili i manje financijski uključeni, barem bi se manje prezadužili i doveli u ova stanja u kojima su danas. Tako da je prije svega, već početkom tisućljeća kad je počela financijska i ekonomska ekspanzija u Hrvatskoj, trebalo odmah raditi na povećanju ekonomske i financijske pismenosti, kako visoko financijsko uključivanje ne bi rezultiralo problemima prezaduženosti i sličnim drugim problemima građana. Hrvatski građani duguju rekordnih 33,6 milijardi kuna. Od 2011. do 2015. dug građana narastao je 5,5 puta. Privatni sektor također je izuzetno svjestan potrebe financijskog educiranja građana, a to potvrđuje uključivanje Vize Europe u projekt Štedopis. Viza Europa izuzetno je aktivna u provođenju projekata financijske pismenosti u svijetu. Nama je u interesu da od mladih krenemo sa financijskom pismenošću, isključivo zbog toga jer smo mi takva organizacija koja pruža tehnološke usluge u platnom prometu. Znači, danas u digitalno doba izuzetno nam je važno da mladi od najranijeg doba shvate financijsku odgovornost, jer će oni kroz primjenu tih tehnologija, kroz svoj život svakako se susretati sa raznim oblicima plaćanja koji će ih tu i tamo dovesti u napast, pa da na neki način želimo sudjelovati u izgradnji tih osoba na pravi način da budu financijski odgovorni u životu. Ministarstvo financija je koordinator svih aktivnosti u području financijske pismenosti u Hrvatskoj, a do kraja godine trebali bi biti objavljeni rezultati istraživanja financijske pismenosti građana od 18 do 79 godina prema metodologiji Organizacije za ekonomsku suradnju i razvoj. Rezultati ovog istraživanja omogućit će detaljniju usporedbu nacionalne razine pismenosti građana s rezultatima istraživanja provedenih u ostalim zemljama i ocjenu uspješnosti budućih edukativnih projekata.